Pećinovića znači da se stanje za Hrvate u BiH popravlja na neki način i da konačno se prije slušaju u Europi ili... Podsjetit ću vas na jednu činjenicu. Dokle je ta situacija došla na čelu sa gospodinom Bakira Izetbegovićem i SDA? Čovjek je spominjao dronove, prebrojavao snage, čovjek je bio praktično, ne planirao rat, čovjek je već bio u ratu. Znači, bili su spremni na sve. Nažalost, Hrvatska jedina kao članica NATO-a i EU-a nije bila nigdje. Jedino hrvatski narod nema nikakav rezervni položaj, nikakvu čvrstu politiku za koju se mogu uhvatiti, jer nažalost u Hrvatskoj imamo vlast koja ne zna što je interes Hrvatske, a kamoli Hrvata u Bosni i Hercegovini. Dakle, nestanak Bakira Izetbegovića, barem u ovom ciklusu, sa ove razine vlasti je nešto vrlo pozitivno. Na gospodinu Bečiroviću je povijesna okolnost, povijesna šansa, ja ga molim da to prepozna. Ovo se dogodi jednom i to iskoristite ili ne iskoristite. Da gradi kvalitetne odnose između sva tri konstitutivna naroda u BiH, a poglavito između Bošnjaka i Hrvata u federaciji. Znači, na njemu je povijesna prigoda. Povjerenje i dobre odnose neće se, niko nije stvorio na manipulaciji i na lošim željama partnera, odnosno činjenju svega lošega što šteti partnerima. Znači, mora prihvatiti Hrvate, na kraju tomu je i ustavna i obveza putem Daytona kao ravnopravne partnere i graditi federaciju na korist i Hrvata i Bošnjaka. Mislim da sam jasan po tom pitanju. Sve ono što u našem narodu je nedostajalo u prošlim godinama, od prava na jezik, pristupu medijima, od ravnopravnosti u tijelima državne vlasti, svih razina, do na kraju vođenja brige o kadroviranju, pravu na obrazovanje i svemu onom drugom u jedinicama lokalne samouprave gdje su Hrvati u velikoj manjini ili pak kad je slučaj obrnut, kad su manjini u manjini Bošnjaci u jedinicama gdje su Hrvati obrnuti većinu.